Pa došao sam prvenstveno što se radi o jednom velikom klubu, jednom velikom izazovu za mene, klubu koji je, ima svoju veliku povijest, koji ima ogromnu količinu navijača, veliku strast. Veličina kluba se osjeća na svakom trenutku ovdje, na ulicama. Nogomet će uvijek imati svoje osnovne, jeli, draži, svoju nepredvidljivost, mogućnost da outsider pobjedi, i to je ono zašto ga ljudi vole, jel?